Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. U večerašnjem izdanju razgovaramo na temu žena i djece u Domovinskom ratu. Sa mnom je danas u društvu gospođa Sandra Rapčak, predsjednica Udruge djece poginulih i nestalih branitelja. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima. Kao direktne ili pak indirektne sudionice, žene su itekako osjetile težinu Domovinskog rata. Biste li se vi s tom činjenicom složili? Je, svakako. Uloga žene u Domovinskom ratu nije ni malo manja od bilo kojeg muškarca. Zapravo mogu reći da sama žena imala više uloga od samih braniteljica. Znači, koje su bile na prvoj crti, imamo žene koje su bile u medicinskom osoblju pa su zbrinjavali ranjenike, kuharice, šivačice, znači raznih je bilo tu, ajmo reći, zanimanja, odnosno poslova. A samim time, znači, ne smijemo zaboraviti majke poginulih, nestalih, umrlih branitelja, udovice, djecu, koje zapravo su podnijele, mogu reći, najveću ulogu i u ratnim i poslijeratnim godinama. Jer na njima je bila velika odgovornost. Ako je, recimo, poginuli branitelj imao dijete, to dijete je trebalo odgojiti, izvesti na pravi put. Tako da, evo, tu se pokazala zapravo velika uloga majke, bake, svejedno je. Znači, većinom su zajedno odgajale djecu koje su u tom trenutku preko noći postali zapravo i mama i otac. Dvije uloge, znači, u jednoj osobi. Upravo nas to sljedeće zanima. Žene su rat preživjele kao supruge, majke, zatočenice. Kako preživjeti zapravo to razdoblje? I govorimo sada u ovom kontekstu na psihološkoj razini. Pa mogu reći, znači, u samo ratno razdoblje nije niko previše o tom razmišljao. To je kao današnje vrijeme isto. Kad se suočavaš sa opasnosti, jednostavno imaš cilj preživjeti. Sve ono je došlo zapravo u poslijeratnom razdoblju. I mogu reći da tu zapravo institucije stručne pomoći nije bilo previše. Možda, znači, ja govorim iz aspekta djece poginulih i nestalih branitelja, možda se pomoć i pružala udovicama, roditeljima, odnosno vjerujem da je, obzirom da su oni bili u određenoj dobi kada im je trebala ta pomoć. A nas su doživljavali kao djecu koja nisu svjesna okruženja, nisu svjesna ničeg što se događa, nisu svjesna gubitka roditelja. Jednostavno je pomoć izostala. To se nama pokazalo i istraživanju kojeg smo imali unutar udruge, da jednostavno stručne pomoći nije bilo. I evo, mi kroz udrugu zapravo kasnije smo razvili određene projekte i programe pružanja psihološke pomoći i osnaživanja braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata i mogu reći da zapravo sve više i više postoji ta potreba izražena bez obzira što je prošlo 30 godina od početka Domovinskog rata. Vi ste bili dijete zapravo za vrijeme Domovinskog rata. Kako ste kao dijete doživjeli to ratno razdoblje i ono poslijeratno razdoblje? Koliko su uopće i šira javnost i kako se tada okretala, ali kako se i danas okreće toj temi djece kao sudionika Domovinskog rata? Tako je, znači, ja sam imala 2 godine zapravo kada smo bili u Vukovaru i kada smo zatočeni u logoru i kada sam na koncu i ostala bez oca. Tako da se tog razdoblja ja ne sjećam, znam samo ono što su mi pričali moji članovi obitelji. Kasnije se razvilo, naravno, to sjećanje kada smo došli već u progonstvo. Ali mi smo tad bili jednostavno živjeli zajedno svi prognanici iz tog kraja i nekako je bilo normalno da je netko nekoga izgubio. Najveći problem se dogodio kada smo mi zapravo došli u samo društvo, kada smo počeli se seliti u različite krajeve Hrvatske i suočavati sa, ne znam, drugom djecom koji je rata apsolutno nisu osjetili. Ne znaju šta to znači ostati bez roditelja u Domovinskom ratu. I onda zapravo je došlo do izražaja to koliko je teško objasniti drugima, koliko su teške neke svakodnevne sitnice koje ti jednostavno moraš prolaziti. Ono što mi stalno volimo, mislim, naglasiti da bi šira percepcija, odnosno šire građanstvo donekle pokušalo nas shvatiti je da nama nije bilo jednog ili oba roditelja, ovisno koga je izgubio u ratu, u svim nekim našim bitnim trenucima. Znači, ja ako sam bez oca ostala sa 2 godine, mog oca nije bilo ni kada sam odrastala, ni prilikom odlaska u vrtić, škole, ne znam, bilo kakvog rođendana, pričesti, krizme, vjenčanja,
jednostavno nema te jedne uloge, a ono što moram naglasiti je da je definitivno najteže bilo djeci bez oba roditelja. Oni su često zapravo bili iskorištavani od svojih skrbnika dok su bili korisnici obiteljske mirovine i invalidnine, a s druge strane nitko, apsolutno nitko nije mario za njihove potrebe psihološke, bilo kakve društvene, jednostavno su totalno zanemareni i ovisno u sredini u kojoj su bili, ako nisu imali u svom okruženju osobe koje su prošle jednako, ti si ostao nigdje, jednostavno nisi imao s nikim ni razgovarati o onome što te muči. I ono što se pokazalo kod te populacije je da zapravo sa takvim načinom odrastanja jednostavno smo stvorili mehanizam zadržavati sve u sebi. Mi se borimo sami sa sobom, jednostavno imamo te neke svoje mehanizme preživljavanja. Ne pričamo previše o tome kako nam je zapravo, o svojim osjećajima, ne pokazujemo ih. I to je ono nešto što je nama došlo u poslijeratno razdoblje. Eto, i sami kažete, zadržavate sve sami za sebe. Što je sa životom poslije? Traži li se pomoć? Traži li branitelji uopće pomoć? Pa vidite, uvijek ima dio ljudi koji traži pomoć. To je evidentno i kod branitelja. Ja znam da i razne braniteljske udruge imaju zapravo u svojim projektima razne psihologe, psihijatre i naravno imaju i korisnike koje to zanima. Međutim, gledajući na općenito brojku hrvatskih branitelja, mogu reći da je to onako dosta zanemareno. A s druge strane, u našoj državi općenito nedostaje stručnjaka koji imaju iskustva u toj problematici, znači vezano za domovinski rat, PTSP, sekundarni PTSP, o kojem danas malo tko zna i uopće se ne priča o tome. Tako da je PTSP kod stradalničke populacije, koji također jednostavno se ne priča, jer mnogi misle zašto sad neko koji ima 2 godine u domovinskom ratu, kako je ta osoba mogla razviti PTSP. Njihovo je odgovor nikako, ali zapravo sva istraživanja koja smo mi imali pokazalo se da je došlo do stvaranja tog PTSP-a. I evo u ovim godinama poslije jednostavno najviše nam pomaže to što se mi međusobno smo se povezali kroz udrugu, tu smo se isprijateljili sve i evo gledamo jedni drugima zapravo pomoći. Mi kroz udrugu također pruđamo već nekoliko godina program psihološke pomoći i osnaživanja kroz individualne razgovore, grupne radionice. I zapravo, kažem, kako godine odmiču, zainteresiranost je sve veća i veća. Ove godine zapravo najveća, što svakako je doprinjela i cijela ova situacija sa pandemijom COVID-19 virusa. Da, a što je s uvjetima života i to posebno djece poginulih ili nestalih branitelja? A vidite, uvjeti života, svako se bori za svoju egzistenciju. Znači, to je na prvom mjestu. Kada smo završili školovanje, bitno je pronaći posao, osigurati si tu egzistenciju u životu da bi ti mogao bilo što dalje planirati. Ako ćemo gledati na stambeno zbrinjavanje, država će naravno reći da je stambeno zbrinula članove obitelji poginulih i nestalih branitelja. Međutim, istina je, mi jesmo stambeno zbrinuti, ali recimo sa našom majkom, ostalom braćom, sestrama, eventualno bakom, djedom. I kad dođete određene godine, kad, kažem, završite to školovanje, pa počnete raditi, stvarate vlastitu obitelj, vama to što ste dobili nekad davno, 90. godina, 10 kvadrata i što je država to uvela da ste vi sa tih 10 kvadrata zbrinuti, nama zapravo stvara prepreku za bilo kakve druge, znači neke pogodnosti koje država daje za mlade bračne obitelje. Tako da evo, ali evo, borimo se i ono, navikli smo tako od ratnog razdoblja da nema predaje, samo borba. Tu smo da jedni drugima pomognemo i evo, bitno nam je da zbog žrtve naših roditelja što veći broj nas ostane u ovoj zemlji i doprinesemo razvoju cjelokupnog društva. Međutim, naravno da dio naše populacije također iseljava van. Rekli ste i sami, evo, nema odustajanja, nema predaje. Kako je vas, evo, vaša životna priča vas osobno obilježila? Kakav je danas, evo, utjecaj rata ostavio uopće na najmlađima? Pa vidite, osobno ja sam rekla da ne želim da mene niko gleda kao žrtvu, jer ne smatram da sam žrtva u nijednom pogledu.
Moja obitelj i ja smo prošli što jesmo, ostala sam bez oca, majka je silovana, sama sam kao dijete od 2 godine prošla kroz logor, ali žrtva nisam zapravo. Naša vojska, naši branitelji pokazali su 95. godine vrlo dobro da smo mi pobjednici, nakon svega, naravno u svakom ratu ima žrtva, pa tako i u ovome. Ali evo, kažem, tu smo da se borimo i to nas je zapravo izgradilo kao osobe, jer svako ko je izgubio nekog u ratu će vam reći, mi znamo da su branitelji išli punog srca na prvi branik domovine. I onda bi bilo poražavajuće da mi kao njihova djeca odustanemo od borbe za bolje sutra, od borbe za jednostavno bolje društvo svih nas. Nema tu odvajanja, nema ništa, jednostavno želimo živjeti u boljem društvu, želimo da se naša država razvija i da stvarno bude onakva kako su naši roditelji sanjali. Kako gledate uopće na tu temu rata, sukoba? Jesmo li izvukli, prema vašem mišljenju, određene pouke, poruke, s kom idejom, slikom idemo u samu budućnost? Za bolje sutra naše Hrvatske? Da. Pa vidite, naše društvo je onako dosta podijeljeno oko svega, pa mislim da je tako i po pitanju Domovinskog rata. Podijeljeno, s jedne strane imate dio društva koji stvarno smatraju da je to temelj ove države i da tome počiva sve ovo što je došlo nakon Domovinskog rata i stvaranja slobode. S druge strane imate naravno dio društva koje Domovinski rat uopće ne zanima, jednostavno imaju onako dosta loše mišljenje općenito o hrvatskim braniteljima i stradalnicima također. Naravno, kad tu pričamo o članovima obitelji, poginulih i nestalih branitelja, uvijek će vam netko reći vi imate brojne povlastice, od, ne znam, dobivanja, evo pričali smo o stambenom zbrinjavanju, pa će vam reći imate prednost prilikom zapošljavanja, svašta će oni vama tu nabrojati. A kakva je stvarna situacija? Stvarna situacija je zapravo, to što opet se vratiti na onu svakodnevnu borbu, svako ko je izgubio će vam reći evo dajem vam sve samo i vratite ono kog sam zapravo izgubio. Ako pričamo o zapošljavanju, odnosno toj famoznoj prednosti prilikom zapošljavanja, jednostavno to je mrtvo slovo na papiru. U samom zakonu stoji da mi moramo biti najbolji na nekom testiranju da bi dobili posao. Međutim, svjesni smo situacije u našoj državi i nažalost kako se posao dobiva, da većinom poslove ne dobijaju osobe koje su kompatibilne za to radno mjesto, nego na neke druge načine. Tako da, evo kažem, to je borba koja nema kraja, ali na koncu mi ne tražimo da nam bilo tko da nešto što nismo zaslužili. Ako se prijavljujemo za radno mjesto, želimo da nas se gleda kao sve i da se gleda i cijeni naše znanje i stručnost, a ne to što mi imamo status djeteta poginulog branitelja. Da. I naravno, za sam kraj, daljnji cilj udruge djece poginulih i nestalih branitelja. Što slijedi, naravno, koji je i onda bio početni cilj i kako nastavljate dalje? Pa evo, krenuli smo sa idejom prvo da se okupimo, to nam je bio cilj, i da odajemo počast žrtvi naših roditelja. Danas mogu reći da smo se razvili stvarno u udrugu koja provodi jako puno projekata. Mnoge udruge će reći kako je krenila pandemija COVID-19 virusa, da su ili stagnirali ili su neki opali sa radom. Ono što smo pričali ranije, nama se rad zapravo poveća za 50% i snašli smo se u svemu tome dobro. Daljnji planovi, evo sad da ulazim u studeni, to je za nas Vukovarce i mislim za cijelu Hrvatsku dosta onako emocionalno gledamo na taj mjesec. Pred nama su dani sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Naša udruga 14. godinu po redu 20. studenog organizira Mimohod Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga i prigodni program Ovčara vječna rana povodom 30. obljetnice masakra koji se dogodio na Ovčari. Također, evo sad za vikend imamo i grupnu radionicu psihološkog osnaživanja ovdje u Sinju. Tako da, evo, do kraja godine imamo još na području nekoliko županija provedbu sistematskih pregleda za stradalnike Domovinskog rata. Jednostavno treba nekako privesti godinu kraju i već krenuti razmišljati o projektima za sljedeću godinu. Svakako nastavljate hrabro naprijed. Gospođo Rapša, hvala vam na gostovanju u emisiji Osvrt. Hvala vam.
diplomiraj na akreditiranoj instituciji koja studentima nudi suvremene metode studiranja. Uz diplome priznate u cijeloj Europskoj uniji, pretvori svoje ideje u poslovnu karijeru. Postani student Visoke škole Logos Centar u Mostaru. Tako lako je opremiti dom uz novih Pevexovih 7. LED TV Philips, ekran 147 cm, 3499. Usisavač Miele, 949. Daska za glačanje, 129,90. Jer tako lako je uštedjeti. Pevex! Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Poštovani gledatelji, u nastavku slijedi rubrika Sine Klaustra. Gospodine Tokić, u današnjoj rubrici Sine Klaustra razgovaramo na temu kvalitete života slijepih osoba u našem gradu, u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Što biste prije svega istaknuli ovoga puta u našem razgovoru, u kojem smjeru idemo? Pa, za kvalitetu života je uvijek bitno prvo sigurno zaposlenje, a drugo je za kvalitetu života bitno naravno i pristupačnost samoga grada, jer osobe s invaliditetom da bi se mogle naravno kretati od odlaska na posao do trgovine i samog nekog društvenog socijalnog života moraju imati pristupačan grad. I evo, baš smo danas u gradu Splitu po prvi puta imali sastanak vijeća za pristupačnost grada Splita. Evo, nema dugo, obilježili smo dan Bijelog štapa. Što je Županijska udruga slijepih tim povodom istaknula? Koji su trenutno problemi koje ćete nastojati u bliskoj budućnosti i riješiti? Pa evo, najveći problem je taj inkluzivni dodatak. To je na razini same države, da država napokon donese zakon za osobe s invaliditetom. Drugo je ovo o čemu smo sad upravo spomenuli, pristupačnost samoga grada, koje, evo, kao što vidite, nadamo se da će se početi rješavati. Ne može preko noći, jer nažalost Split je vrlo, vrlo nepristupačan grad, dakle treba će godine i godine konstantnog ulaganja da bi se to promijenilo, ali svaki i početni korak je u pozitivnom smjeru, tako da se nadam da ćemo do godine početi nešto raditi na pristupačnosti. Evo, i za ove godine imamo obećanje da će nam biti postavljeno 6 zvučnih semafora kod škole Pujanke i kod gimnazija jezičnih na ta raskrižja, ali tu idu naša djeca u školu. A kao treće, naravno, to je zaposlenje, i zato smo, evo, mi u sklopu Dana Bijeloga štapa ove godine pokrenuli jednu donacijsku akciju gdje od naših građana, tvrtki i svih zainteresiranih prikupljamo novac kako bismo zaposlili jednu slijepu osobu, jer nažalost u Hrvatskoj je otprilike 2-3% slijepih samozaposleno. I naravno, ako spominjemo pandemijske uvjete i provođenje svih tih zacrtanih planova, je li teško sve te izazove provoditi u aktualnom razdoblju? Koliko pandemija otežava cijelu situaciju? Pa strašno otežava, kao i svima, naravno. Prvo, teže se sastajati, teže je organizirati bilo kakva i druženja i nekakve sastanke sa više ljudi. Također, naravno, pandemija je utjecala i na same financije naših građana, tvrtki, gradova, općina, tako da je u principu pandemija je sve usporila, od financiranja razno raznih naših ideja, projekata, pa do samog tog nekakvog aspekta društvenog života, da bi se naši članovi družili i educirali ili bilo što drugo. Što je sa samom podrškom grada Splita, cijele naše Splitsko-dalmatinske županije, koliko ona nužna i što je s njom naravno trenutno?
Pa bez podrške županije i grada Splita i u stvari svih gradova i općina, jer mi smo županijska udruga, tako da pokrivamo cijelu županiju, ovo naravno ništa ne bi bilo moguće. Za sada ne mogu se stvarno požaliti od same županije, pa preko grada Splita, grada Kaštela, grada Solina. Imamo iznimnu podršku u tim institucijama, izađe nam se u susret, sudjeluje se u sufinanciranju, tako da evo, pohvale svim tim lokalnim jedinicama samouprave, jer stvarno imamo stvarno podršku. Znači, ne ono da samo eto kažem da kaže, nego staje podrška stvarno tu zadnje dvije godine. I vaša suradnja s medijima, evo, lokalnim medijima, koliko su oni možda pomogli u provođenju svih tih aktivnosti i isticanju izazova s kojima se susrećete? Pa jako puno, svi ovi mediji sa našeg područja i nacionalni su nam jako puno pomogli oko toga. Ja kažem, ako nije bilo u medijima, kao da se i nije dogodilo, tako da mediji su stvarno istakli neke teme koje su se i zbog toga i počele rješavati. Vrlo često dobijemo i uplate naših građana na račun u obliku donacija nakon nekih mojih intervjua, nije bitno da li je na radiju ili na TV-u, tako da medijski prostor i medijski izlaske smatram možda čak najvažniji segmentom rada udruge, jer to je način za senzibilizaciju javnosti s našim problemima i potrebama. Trenutna situacija u Županijskoj udruzi slijepih, koliko članova i koji su naravno planovi pred vama? Imamo oko 330 članova, evo planovi su nam znači zaposliti jednu slijepu osobu i naravno širiti i dalje stvari s kojima se naša udruga bavi, od radionica, edukacija, informatičkog opismenjavanja, planinarenja, nekakvih izleta, nastavak posjećivanja naravno utakmica Hajduka i reprezentacije. Namjeravamo proširiti suradnju sa muzejima, u planu je nekakva i audio deskripcija kazališnih predstava u kazalištu. Planovi su veliki, a vidit ćemo koliko ćemo uspjeti ostvariti zbog ovih pandemijskih uvjeta. Upravo to, udruge nam u posljednje vrijeme ističu da upravo ovo pandemijsko vrijeme najviše se bore i boje za postojanost, da udruga ipak zaživi cijelo ovo razdoblje. Je li se zapravo vaša udruga s tim izazovima i situacijom samo susrela? Pa je, naravno da je. Prvo, članstvo, kažem vam, otežano dolazi i nemoguće ih je uopće i prikupiti da se dođu družiti u udrugu. A i opet, naravno, tu su problemi i financije. Kažem, pandemija je, nažalost, utjecala na naše gospodarstvo, tako da su i lokalne zajednice, poduzetnici, građani, svi su nekako tanji s novcem ove godine, a udruga je kao tvrtka, bez novca naravno ne može živjeti. Nadamo se da će se uskoro početi raspisivati novi EU projekti, jer ako njih ne bude, onda ćemo tek biti u velikim problemima. Projekti koji slijede od strane Županijske udruge slijepih, što ćemo eto i mi mediji imati priliku popratiti i istaknuti u našem prostoru. Što se tiče EU projekata, za sada ne možemo znati, jer EU projekti nažalost nisu raspisani, tako da ne možemo znati. Nama projekti krajem godine, početkom sljedeće godine, svi evropski projekti završavaju. Mi ćemo se naravno u sljedećem projektnom razdoblju javiti na sve projekte na koje zadovoljavamo kriterije da bi se mogli prijaviti i da bismo našim članovima pružili što više tih izvan institucijskih podrški i nekakvih usluga kao videća pratnja domaćice. To su stvari koje želimo nastaviti, a naravno u sljedećoj fazi ćemo vidjeti što će još biti u ponudi da bi bilo korisno ili interesantno za naše korisnike. Gospodine Tokić, hvala vam na razgovor. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, u nastavku pogledajte rubriku In Medias Res. Gospodine Bilićić, u današnjoj rubrici In Medias Res razgovaramo na temu utjecaja medija na ponašanje mladih ljudi. Prije svega, mladi ljudi u gradu pod Marjanom, što biste istaknuli, kakva je kvaliteta života mladih ljudi ovdje u našem gradu? Kvaliteta života je stvarno jedna opsežna tema, sada za razgovarati o njoj, baš sad smo u tom procesu inicijative i odnosno izrade gradskog programa za mlade i cijele te priče oko inicijative Split grad za mlade, pa smo sada i aktualno je taj istraživanje koje je dostupno, odnosno upitnik je dostupan na gradzamlade.hr, tako da ćemo eto krajem godine znati onako statističke podatke, možda jedan sociološki uvid ćemo moći ponuditi javnosti o tome kako mlade vide svoje izazove, svoje probleme, svoje neke stavove, kako izražavaju. Biće to, ja vjerujem, korisno istraživanje, ne samo za naš gradski program za mlade, nego i općenito zapravo za bilo kakvo djelovanje u području mladih u sljedećih nekoliko godina. Da, naravno, koliko su mladi ljudi uopće zainteresirani za poboljšanje kvalitete života ovdje u gradu pod Marjanom?
Pa da, to uvijek je jedna predrasuda po meni da su mladi nezainteresirani, da oni zapravo da ih uopće ništa ne zanima. Međutim, evo, Infozona već 15 godina, mi djelujemo u području mladih i u području medija za mlade i kvalitetnog provođenja slobodnog vremena i kreiranja, praćenja politika za mlade. I naše iskustvo je zapravo kad pristupimo na pravi način mladima i kad im damo priliku da sudjeluju, da se izraze, da se svoje stavove nekako artikuliraju, onda dobijemo upravo ono što očekujemo od njih, dakle neku povratnu kvalitetnu informaciju. Tako eto i mi kroz ovu inicijativu Split grad za mlade želimo doprinijeti kvaliteti dijaloga između mladih i donositelja odluka, dakle to ne budu neke sporadične aktivnosti, neke te, tu i tamo koja tribina, tu i tamo koji okrugli stol, nego da imamo kontinuiranu i kvalitetnu suradnju, odnosno dijalog između mladih i donositelja odluka. Naravno, mediji, kakvu ulogu igraju u cijeloj ovoj priči i u poboljšanju kvalitete života mladih ljudi u gradu pod Marijanom, ali i općenito u cijeloj ovoj priči kada su mladi ljudi u pitanju? 2006. godine, kada sam ja bio mlad, tada sam sudjelovao u jednom isto gradski program djelovanje za mlade, se tada zvao, dakle isto jedan strateški dokument, i svi su pričali o tome kako mladi nisu informirani. Tada sam ja, dakle, bio mlada osoba i nas par mladih, mentorirani tada od par starijih, smo zapravo pokrenuli ovu priču Infozone. Jer smo mi shvatili da ako išta želimo raditi, ako ikakvu aktivnost, neku inicijativu želimo pokrenuti, da je najbitnija informacija. I od toga zapravo te priče od kvalitetne informiranosti je krenula priča Infozone. Krenuli smo prvo sa portalom, da kasnije smo razvijali medijske projekte, ali onda smo tek shvatili da se trebamo baviti pitanjima kvalitetnog provođenja slobodnog vremena i politika za mlade, ali zapravo i samo ime otkriva koliko je nama važna informacija, koliko smatramo da je informacija bitna za bilo kakvu daljnju aktivnost mladih. Ako gledate iz perspektive Infozone, koliko su mediji sami zainteresirani za praćenje takvih aktivnosti i svih događanja koja su na repertuaru i koja slijede uopće u samom klubu? Ja često kad s kolegama pričam, često kolege ističu, pogotovo u kulturi, kako su mediji nezainteresirani za te teme, kako ih ne podržavaju, kako je nedovoljna suradnja. Ja naprotiv imam jako dobra iskustva sa lokalnim medijima u Splitu, stvarno izvrsnu suradnju imamo, jako dobro nas prate, tako da ja uvijek nekako budem malo i kritičan prema kolegama i kažem, jeste li vi na dobar način uopće distribuirali tu informaciju, jeste li na dobar način ponudili medijima da oni mogu obraditi, i definitivno tu ima očito prostora za napredak i sa strane ovog civilnog sektora. S druge strane, što mlade zanima, inače znamo istaknuti da mlade ne zanima politika i sve ono što je vezano za svijet politike. Ako ih već ne zanima politika, naravno vi ćete istaknuti je li to doista tako, a s druge strane, što to njih inače i posebno zanima? Što će to u medijskom svijetu ipak pogledati, osvrnuti se i možda čak prisustovati ako je neka najava događaja prisutna? Da, jedan problem, možda izazov bi bilo bolje reći, je što su mediji dosta heterogena skupina i često se ti trendovi u informiranju mladih mijenjaju. Tako smo i mi 2007. godine krenuli sa jednim portalom za mlade, tada je to bio prvi portal za mlade u Hrvatskoj, a danas smo evo preko televizijske emisije, radijske emisije, društvenih mreža došli do toga da produciramo podcast U zoni. Dakle, kada pričamo o mladima, o informiranju mladih, važno je stalno pratiti trendove, važno je prilagođavati se, važno je ne osloniti se na ideju, evo sad smo mi postali lokalnim medijima, lokalnim portalima i ne znam, radio, postavljamo da to objave i sad smo mi informirali mlade. Važno je dakle stalno pratiti trendove, mi smo svjesni da do srednjoškolaca ne dolazimo evo, kroz ovaj razgovor, nego da do srednjoškolaca moramo doći kroz društvene mreže, prekjučer Facebook, jučer Instagram, danas TikTok, i dakle važno je stalno se prilagođavati, ne pokušavati nametnuti trendove, nego prihvatiti dakle trendove informiranju mladih. Kad pričamo o politikama, naravno to je nažalost tema koja je svima odbojna, nemamo baš primjera dobre prakse s kojima možemo motivirati mlade, zato trebamo eto polako na jedan pristupačan, možda i riječnikom prilagođen način pristupati mladima, pa evo i mi kroz ovu inicijativu Grad za mlade pokušavamo na sve različite načine, različitim kanalima pristupiti različitim skupinama mladih, zato imamo i društvene mreže, sada Instagram i Facebook, a radimo na tome da uskoro imamo i TikTok, pristupamo im direktno kroz škole, kroz udruge, kroz neke neformalne susrete na ulici, i to je dakle taj ključ kako informirati mlade, kako
prenijeti informaciju do mladih. Ako govorimo o toj inicijativi Split grad za mlade, hoće li i mediji, evo lokalni mediji, odigrati također važnu ulogu u samom naglašavanju te teme, u provođenju same inicijative? Neka vaša predviđanja. Pa da, evo, mi smo zapravo tu inicijativu pokrenuli tamo u kolovozu, smo već zakuhali sa konferencijom dvodnevnom povodom Međunarodnog dana mladih i sada se ta zapravo priča lagano kotrlja i do sada imamo stvarno izvrsnu suradnju s medijima, evo i na TV Jadran već drugi put razgovaramo, spominjemo tu temu i drugi lokalni mediji nas izvrsno prate, ja vjerujem da su mediji prepoznali važnost te teme, da zapravo samo nastavljamo odličnu suradnju koju smo do sada imali i da ćemo dakle i dalje kako se ta sada priča bude intenzivirala, samo sve će se susretati pred mikrofonima, kamerama i sl. Naravno, moramo istaknuti i sama infozona medijski aktivna. Mladi ljudi, evo u razdoblju koje slijedi, što će imati prigodu uopće saslušati, pogledati uopće prostoru infozone, što slijedi? Tako, što se tiče ove priče i Splita grada za mlade, tu sada imamo dakle, aktualno to istraživanje, uskoro ćemo krenuti, dakle, online anketa je na gradzamlade.hr, mogu ispuniti svi mladi koji su tu poslom, školom ili žive u Splitu, dakle svi mladi od 15 do 30 godina, uskoro paralelno krećemo sa fokusnim grupama, dakle to je jedni strukturirani intervjui u jednim manjim skupinama mladih. To će nas lagano uvesti u proces same izrade gradskog programa jer će nam rezultati tog istraživanja tamo negdje krajem godine poslužiti kao podloga na kojoj će raditi radna skupina i definirati dakle, ciljeve, mjere i u konačnici aktivnosti, pa onda dalje ide tamo ćemo u novoj godini, polako ćete možete pratiti na društvenim mrežama kako će ići taj proces. Paralelno s tim procesom, tom pričom politika za mlade, Infozona i provodi svoj program kvalitetno provođenje slobodnog vremena, klub Zona na Šperunu, prostor zapravo namijenjen mladima, pojedincima, neformalnim grupama, inicijativama koji kreiraju zapravo aktivnosti program za mlade. Evo, borimo se s ovim epidemiološkim uvjetima, stalno guramo neki program, imali smo skoro jednogodišnju pauzu, sada nastavljamo svako dva tjedna sa izložbama mladih autora, sa večerima društvenih igara, književnim čajankama, različitim radionicama. O tome svemu možete čitati na klubzona.net. Sa krajem listopada nastavljamo drugu sezonu podcasta U zoni, novi gosti, svako dvije subote u 8 sati na YouTube kanalu i na audio platformama. Naravno, tu je i naš kalendar događanja za sva druga događanja u Splitu, a i za događanja, kao što sam rekao, u našem klubu, Klubu za mlade Zona. I naravno, društvene mreže, koliko vam je važno prisustvo na društvenim mrežama, jer i to je na neki način jedna vrsta medijskog oglašavanja. Tako je, mi smo, evo, možemo reći da imamo 20.000 zapravo korisnika na društvenim mrežama, na različitim platformama, različitim stranicama. Evo, možda su sad i najaktualnije i najažurnije su, najaktivnije stranica i Instagram, dakle Facebook stranica, Instagram podcasta U zoni, stranica Instagram Split grad za mlade. Pa eto, svakako lajkate, followajte, pratite što god da radite, razumije na TikTok. Naravno, mediji nastavljaju pratiti aktivnosti mladih ljudi ovdje u gradu pod Marjanom, a vaša poruka mladim ljudima, zašto je nužno i aktivirati se, pa i na neku ruku i volontiranje isto tako dobro će doći, vjerujem. Pa da, volontiranje je uvijek bitno ne samo zbog društva, nego i zbog nas samih, ali zapravo bilo kakvim društvenim djelovanjem, doprinosom, kreirate svoju sadašnjost, ali i budućnost. Pa tako i eto, možete sada već krenuti na gradzamlade.hr i ispuniti anketu. Poruka je već tu, gospodine Biličić, hvala vam na razgovor. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjem izdanju emisije Osvrt. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!